Evo ćemo prvo projekt. Prije svega, drago mi je da smo mi danas u Ravnom. Jedno neizmjerno hvala potpredsjedniku Vlade i ministru u Vladi, gospodinu Butkoviću, Vladi Republike Hrvatske, predsjedniku Vlade, gospodine Plenkoviću, jer zadnjih 7 godina mi smo napravili jednu novu renesansu, ja bih rekao, u odnosima između dvije države i kad je u pitanju prometna infrastruktura, ali bezbroj drugih projekata koji radimo kroz različite oblike koordinacija koje ste mogli također medijski pratiti. Tako da, ja mislim, bar jednom mjesečno ste u prigodi sresti nekoga od ministara iz Vlade Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini i to ćemo nastaviti tako dalje već u narednih 15 dana. Što se tiče općine Ravno, čini mi se 50-ak i više godina se odlazilo, još od gašenja uskotračne pruge koja je prolazila tu u blizini. Ja mislim da danas radimo infrastrukturu, zbog tog ministra jedno veliko hvala za ovaj projekat, da se naši ljudi vraćaju ovdje. Mi želimo, obzirom da je općina Ravno od Ivanice pa prema ovamo, znači u jednoj velikoj dužini od samog Dubrovnika faktički do ovdje, da imamo i mrežu prihvatljivih prometnica i kad je u pitanju veza sa Ljubinjem, odnosno Trebnjem, magistralnom cestom koji ste vi sada došli, ali isto tako kad je u pitanju ova nova prometnica koja će otvoriti potpuno novu dimenziju prema Republici Hrvatskoj i Jadranskom moru, prevažna zbog lokaliteta, turističkih ambicija, poljoprivrednih ambicija, gospodarskih ovdje, ali isto tako prema središnjom, to je dio Hutova, kada je pitao prometnica koju smo nedavno otvorili, brze ceste, Stolac, Neum. Time bi općina Ravno dobila jednu potpuno novu dimenziju i jedno postavljeno mjesto idealno za život ovdje. S te strane, kažem, potičem naše ljude u općini Ravnom da ubrzano sad svu dokumentaciju koja je nužna, koja proizilazi nakon ovog ugovora, napravimo tako da u naravno 2 ili 3 mjeseca imamo i natječaj i da imamo realizaciju ovog projekta od 2 godine kako je planirano. Evo, to je u najkraćem, uz jedno posebno, kažem, zahvalu, jer ovi projekti znače jako puno za nas u Bosni i Hercegovini. Na isti način smo jutros, kako je već ministar kazao, razgovarali o projektima za koje mislim da će dugoročno biti vezani. Ja vjerujem da će zajednička sjednica Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara, koja je već najavljena formalno, obuhvatati i te projekte. Ministar je spomenuo jedan od njih u nizu koji su već u fazi priprema, neke smo već ostavili za sebe kao što je most Svilaj, kao što je most Gradiška, sad radimo neke druge aktivnosti tamo, ali recimo interesantan nam je jako interesantan most u Orašju, obzirom da imamo broj i osoba i automobila, teretnih automobila, danas u takvom broju mjeri se milionima na razini godine, a imamo samo 2 trake na mostu u Orašju, da također to pojačamo, obzirom što je biti jedna od vitalnijih prometnica između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, i interes i Županije Posavske, i s druge strane područja Županje i adekvatnog županijskog prostora, a obzirom da se prometnica nalazi na jednoj specifičnoj opterećenoj relaciji između naše Tuzle i Orašja. Tako da i tu radimo, naravno, jednako danas smo također dogovarali jedan sličnu vrijednost projekta koji ćemo brzo ići u realizaciju u području Aržana s jedne strane, Republika Hrvatska s naše strane posjećaj Tomislavgrada, također da povežemo ono što je već dugo vremena grubo rađeno, ali nije nikad privedeno svrsi, tako da jednostavno našim ljudima omogućimo lakšu komunikaciju, pogotovo sad kad s druge strane imamo eurozonu, šengenski prostor, da jednostavno ta komunikacija bude još vrijednije, kvalitetnija za naše ljude. I kažemo, ovo su samo dijelići od onoga o čemu smo razgovarali i meni ostaje samo da jedno iskreno kažem hvala i predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, gospodinu Plenkoviću, na sve ono što se daje za Hrvate u Bosni i Hercegovini, ali i za čitavu Bosnu i Hercegovinu, ne samo na našem evropskom putu, stabilnosti odnosa u Bosni i Hercegovini, nego na konkretnim projektima. S te strane, ministre, jedno veliko hvala i sve ono što radimo u prostoru resora koji vi pokrivate. Evo, gospodine Čović, ako može kratko informiranje federalne vlade, konkretno što ako gospodin Lendo ne potpiše i hoće li doći do promjena možda u kadrovima, imate li već neka imena? Ali osobimo koaliciju. Što bila koalicija, vidjeli ste ko je očekivao 58 ruka potpore gospođi Bradari, kad sam ja to govorio prije par mjeseci, istina kasnije. Vijeće ministara smo dobili, ne znam, otprilike mjesec dana zakašnjenja, ja sam govorio prije Božića ili Nove godine, dobili smo i negdje 25. ili 26. prvog. Ja sam vjerovao da ćemo i federalnu vladu imati otprilike u to vrijeme, vjerojatno će doći u narednih 30 dana kakvi jesu rokovi i to će biti to.
HDZ, odnosno Hrvatski narodni sabor, ima svoju politiku i oko federalne vlade, što znači naših 6 ministarstara, zajedno s kolegama ćemo dogovarati ovih dana. Mislim da će predsjednica federacije već od ponedjeljka, kad istekne ovaj rok za žalbu koji formalno moramo ispoštovati od središnjeg izbornog povjerenstva, krenuti u te procedure. Biće oni koji ne misle i drugačije, dosta su mislili, mi idemo dalje raditi.